Svetoga Duha. Amin. Naš đakon, protođakon, Vladimir Jaramas, prerano je otišao. I teško možemo da dođemo sebi i da nađemo riječi utjehe u ovom tužnom trenutku rastanka od jednog mladog čovjeka, koji je u punoj snazi, u najljepšim svojim godinama, otišao iznenada. Njegov život se prekinuo u saobraćajnoj nesreći, kao što to vrlo često biva. I ostavio nam je veliku žalost svojim odlaskom. Naročito je velika žalost, iako smo svi ožalošteni, ali najteže njegovoj porodici, njegovoj supruzi, Milici, djeci, Angelini i Divi, njegovim čestitim roditeljima, sestri, rodbini, najužoj porodici. Ali, uvjeren sam da ovo naše saučešće u ovako velikom broju daje snage ožalošćenoj porodici da podnesu ovaj bol i ovaj preveliki gubitak. I umjesto riječi, čini mi se da nas danas više tješe suze i stisak ruke. I ovo jedno opšte osjećanje saučešća. Jer smo kao crkva Božja uvijek objedinjeni i u žalosti i u radosti. Pa danas i u ovome momentu osjećamo svi jedno te isto. Ali naš vedri i nikad prežaljeni i uvijek radosni đakon Vladimir nam je svojim primjerom pokazao kako da se tješimo. On u svom životu, koliko je god bio čovjek otvorene duše, i radoznao da vidi sve ono što je lijepo i što je korisno, on ipak znao samo za crkvu i za službu u crkvi. I u tome je nalazio u noću radosti, tu radost je zaista širio oko sebe. Prigovarali smo mu što ne vodi dovoljno računa o svome životu i o svome zdravlju, ali takav je bio čovjek. Međutim, on je služio Gospodu zaista do svoga posljednjega izdihanja. Posljednji put smo služili zajedno na bogojavljenje, on je služio i na svetoga Jovana i eto, Bog ga je uzeo na taj veliki praznik kada je
i svoju mučeničku krv prolio za Hrista i njegov predak, sveštenik Hristo Jaramaz. Ima u tome duboke simbolike i tajne, a protožakon Vlado se mnogo potrudio da zablista spomen među nama ljudima sveštenog učenika Hrista Jaramaza. On je sa potomcima sveštenog učenika Hrista otkrio njegov grob i opravo njegove mučeničke kosti i izložio u manastiru Kosijerevu. I zajedno smo ga proslavili kao novog sveštenog učenika i zastupnika pred licem Božijim. Ožalošćena rodbina, draga braćo i sestre, mi smo se pomolili Bogu i otpjevali u slavu Božiju ove pogrebne ishodne himne. Tako potvrđujemo našu svetu vjeru da i u žalosti, pa i u najtežoj žalosti kao što je ova, nećemo klonuti duhom, nego nas skrijepi naša sveta vjera i daje nam nade. I nadamo se da će porodica našega đakona Vlada napredovati. Ostalo je potomstvo, a ima potomstva, ima i utjehe i bit će i radosti. I neka Bog izlije blagodat i utjehu na porodicu. Naravno, bolovat će cijelog života, ali neka im Bog daje snage ovoj dječici, siročadima, neka nebesko pokroviteljstvo, Bog štiti one koji su ostali bez oca, pa im je otac naš nebeski bliži nego ostalima. On ih uzima u svoje okrilje i rukovodi ih u životu. Neka Bog milici da snage da nosi svoj teški krst, u to uopšte ne sumnjamo, jer ona se u svemu pokazala kao čestita hrišćanka i čestita supruga Vladova. I Bog će dati da dječica rastu i napreduju, iako Bog da se divno školuju i da produže potomstvo. A našem Vladu neka Bog daruje nagradu za njegovu veliku ljubav prema crkvi, za njegovu veliku ljubav prema svetoj službi, za ono divno pojanje i služenje i za njegovu vedrinu koju je unosio suda u naše odnose, gdje smo se kad god sreli, to je bio svečani trenutak. I evo, sada, iako se rastajemo, ali ova sveta služba čini da je i ova tuga svjetla i da i u njoj ima neke duhovne svečanosti i da nam ona daje snagu i utjehu. Neka porodica ovaj veliki gubitak odnese hrišćanski dostojanstveno, pa će i Bog izliti svoju milost na njih. A mi svi da obratimo pažnju na njegove siročiće. Da će Bog da oni uzrastu i da budu pravi ljudi, odnosno prave djevojke, iako Bog da sutra supruge i majke. Brzo to dolazi. I Bog brzo hoće da utješi one koji su na putu Hristovome.
Hvala Isuse.